Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dalmacija moga oka. U današnjoj ćemo emisiji posjetiti Hrvatsko narodno kazalište u Splitu i program Splitskog ljeta, ali otkrivamo i ljetne glazbeno-umjetničke poslastice susjednog Solina. Ostanite s nama! Balet HNK Split premijerno će u sklopu Splitskog ljeta izvesti predstavu Corero Fado i to na Sustipanu 13. kolovoza. Fado je prepoznatljiv način izražavanja u portugalskoj tradicionalnoj kulturi, a u izvedbi koja slijedi poprima nove i neočekivane dimenzije. Balet Hrvatskog narodnog kazališta Split će nas premijerom plesne predstave Corero Fado, koja sadrži plesne izraze i tradicionalni portugalski glazbeni izraz, odvesti na putovanje Portugalom, a putovanje kreće na sceni otvorenog splitskog poluotoka Sustipan. Pa Fado je jedna od muzike koja je najljepša u Europi, ja mislim, i tako da mi smo pripremili ovu predstavu i smo na kraju i vjerujem da će publika biti oduševljena. Vidite i sami da je jedna predstava koja ne samo ima ples, ta muzika, ali i čarobna će biti i scena sa svjetlom i sve to. Tako da je baš za završetak 66. Splitskog festivala će biti jako lijepo, jako dobro. Apsolutno, znači ovo hoće biti nešto, meni se čini fenomenalno, znači muzika je predivna, pokret je divan, vrlo onako organski, prirodan, tako da nema nekog posebnog napinjanja, baš onako sve, cijela predstava teče i ne znam, jednostavno divno je plesati i nadam se da će i publika to osjetiti. U interpretaciji četiri plesačka para na glazbenoj podlozi pjesama najvećih umjetnika Fada provlače se kratke priče o ljubavi, strasti, ljubomori, svemu što obilježava odnos dvoje ljudi, muškarca i žene. To su ove univerzalne ljubav, mržnja, prevara i tako dalje, ali je sasvim drugačije koncipirana od Cardoza, jer obično za Fado kaže se da je nešto tužno, nešto patnje u toga, ali on je to, ima jedan koncept koji je totalno različit od svi koji su se bavili Fadom u koreografiji. Koreografija je nadahnuta portugalskom kulturom iz koje ova glazba izvire. Uglavnom inspirirano je portugalskom kulturom, pa je ideja bila pronaći vrstu glazbe koja direktno pokazuje portugalsku tradiciju, što Fado jest. To je vrsta glazbe koja ne bi trebala biti plesna, već pjevačko igrana. Sve to oblikovati, bilo nam je veliki izazov. Glavna inspiracija leži u portugalskoj tradicionalnoj kulturi, što Fado i pokazuje. Glazba snažne ekspresije pokreće sve sudionike. Pripreme idu fantastično, svi plesači su oduševljeni i jako, jako dobro su ušli u taj novi način plesa. Pa baš je stvar, znači, i tih pokreta i jednostavno kretanja tijela u tom vrlo prirodnom obliku. Znači, nije klasični balet pa sad imate posebne, znači, forme, posebne oblike, nego jednostavno strašno je prirodan taj pokret i paše uz glazbu. Tječe dobro, ide jako dobro, lijepo, lijepa je glazba, koreografija je zanimljiva, imamo naravno nešto novo, nešto što nismo imali, uvijek je to, bude nam nešto novo. Predstava, mislim da će biti jako lagana za gledat jer je pokret vrlo organičan i prirodan. 66. Splitsko ljeto ispunilo je sva očekivanja. Apsolutno da. Prvenstvo sam zadovoljan da smo uspjeli napraviti Splitski festival, znajući šta je bilo sa koronom i to. Druga stvar, da program je bio fantastičan, od opere, drame, a i gala balet je bio fantastično. Tako da nadam se da ćemo zatvoriti Splitski festival na najbolji način, a to je Corero Fado. Recimo u Lombardici predivna mi je bila opera, znači baš sam gledala na televiziji, doduše radi ovih epidemioloških mjera, inače bi bila tamo,
ali prekrasna predstava, krasni solisti, predivni kostimi, glazba. Znači, to me se dojmilo. Druge predstave, nažalost, nisam baš imala priliku otići pogledati radi ovog trenutnog stanja. Slijede dvije premijerne izvedbe, jer će jedna plesačka postava nastupiti 13. kolovoza, a sljedeća 14. kolovoza na dan zatvaranja festivala. '66. Splitsko ljeto ispunilo je sva očekivanja dosadašnjim nastupima na nekoliko istaknutih splitskih lokacija. Što nas još uvijek može iznenaditi? Je li sve išlo po planu? Provjerili smo s prvim čovjekom splitskog HNK. Poštovani gledatelji, zadovoljstvo mi je danas ugostiti intendanta splitskog HNK, gospodina Srećka Šestana. Pa stoga, gospodine Šestan, dobrodošli. Hvala vam lijepa na dobrodošlici, pozdrav vama i svim vašim gledateljima vaše cijenjene emisije. Evo ga, na pola smo splitskog ljeta. Bilo je nekih i odgoda poput RS onoga svijeta. Što se trenutno događa? Pa trenutno program ide iznenađujuće dobro. Svi naši programi su do sada održani. Imali smo samo jednu promjenu datuma zbog vremenskih nepogoda. Francuzica koja je trebala ići odmah dan poslije premijere, izveli smo je 28.7. I nažalost dogodilo se to da je u petak poslije naše preskonferencije, oko 2 sata smo doznali da je došlo do prodora virusa u dom za štićenike u Vrlici. I naravno, kako smo i trebali u subotu, izvesti tradicionalno po 14. put našeg Eros onoga svijeta, koje je atrakcija, to nema nigdje u svijetu da je in situ, da se izvodi opera baš tamo gdje je inspiracija bila, gdje je nastala. Zbog preventivnih razloga, u dogovoru sa našim nastavnim zavodom za javno zdravstvo, sa organizatorima, turističkom zajednicom, gospodinom Plazonićem, čelnim čovjekom Vrlike i predsjednikom kriznog stožera gospodinom Brčićem, donio sam odluku da je ipak bolje da odgodimo Eru za ovu godinu. Svi nam je žao, jer kad smo donijeli tu odluku u 2 sata u petak popodne, naša tehnika je već postavila kompletnu scenografiju i rasvjetu i ton i sve što je trebalo, ali eto, bolje da smo to napravili. Ne daj Bog da se nešto dogodilo, a i ovako s koronom plešemo od 5.7. kad smo ovdje baš na ovom carskom peristilu počeli pripreme za otvorenje splitskog ljeta koje je bilo 14.7. Plešemo s njom, publika je vrlo disciplinirana, kao i moja tehnika, izvođači, prateće službe. To je ogroman napor u ovakvim uvjetima održati jednu značajnu kulturnu manifestaciju po 66. put. Spomenuli ste ples, kakav je dosadašnji ples s koronavirusom? Za sada je po meni jako dobar. Vodimo tango ili neku drugu vrstu plesa i nadam se da ćemo do 14.8. odplesati do zadnjeg takta. Zahvaljujući dobroj epidemiološkoj situaciji u našoj županiji, bez obzira što imamo dana sa više ili manje oboljelih, to jest zaraženih, situacija je poprilično dobra da možemo uz sve epidemiološke mjere, uz svu oprez koji mi propisujemo kao organizatori i publika koja je to prihvatila, za sad ide dobro, jako je zadovoljen. Da, bitno je čuvati zdravlje sviju, no koliko je zapravo to na jedan način šok, ta odgoda RS onoga svijeta za publiku, ali i za kulturu općenito u Hrvatskoj, u ovom dijelu Hrvatske. Ne bi ja tako sad gledao tako to dramatično, naime i najavili smo bili od samog početka da će sigurno doći do nekakvih promjena u programu. Imali smo još jednu promjenu kad nam je ansambl Sekstet Nemanja Bogunovića trebao gostovati, ali zbog loše epidemiološke situacije u Srbiji, mi smo 15.7., dakle odmah dan nakon otvaranja, dogovorili se da odgodimo njihovo gostovanje za sljedeću godinu. A interesantno je, njegov ansambl i on sam imali su zadnji koncert u Carnegie Hallu. Već sutradan je bio lockdown čak i u Americi. Ali zahvaljujući pripremi prije, imali smo
dogovor sa Hrvatskim narodnim kazalištem iz Osijeka, tako da je došao njihov kvartet sa harmonikašem i u Kaštilcu 25. smo održali taj rezervni koncert. No, uglavnom, što se tiče obima zadataka i posla, smo imali i dane kad smo imali po nekoliko programa, a kad tome priključimo i pokuse koji se svakodnevno održavaju za naše dramske premijerne predstave, onda je taj rad jako, jako intenzivan, naporan, ali mislim da je za sada sve u redu i čini mi se da smo u ovom dijelu Europe, uz Dubrovač ljetne igre koji imaju nešto skromniji program nego mi, sigurno jedan od vodećih festivala ovakvog ljetnog tipa koji uključuje i operu, i dramu, i balet, i koncerte, a pogotovo ovaj koncertni dio koji smo nazvali Split Soul, koji smo htjeli napraviti jedan mali iskorak za publiku koja inače nije možda publika klasičnog splitskog ljetnog programa. Svakako je to lijepo začuti. Kolika je zapravo posjećenost ovogodišnjeg splitskog ljeta? Ja bih rekao preko 99%. Naime, bez obzira što su gledališta smanjena u fizičkom obliku, sva sjedišta koja smo planirali, poštujući razmak i tako dalje, su puna skoro do posljednjeg mjesta, što samo pokazuje da u ovoj korona krizi, evo, hvala Bogu, imali smo, ne znam, prije 2-3 tjedna isto jedan razgovor, ovdje nije bilo nikoga. Evo sad, Peristil ipak je zadovoljavajuće popunjen sa turistima. Dakle, život se polako vraća i mislim da kultura mora biti ta koja će ljudima omogućiti da daju jedan drugačiji i snagu i sve da se ova teška vremena oko ove korone nesretne prebrode. Koje su predstave pred nama, što bi mogli izdvojiti i ima li nekakva posebna anegdota s dosadašnjih predstava? Pa sad ne znam, anegdota, svaki dan je anegdota do čim se predstava završi. Uvijek publika često kaže, ovo večeras je do sad najbolje što je bilo na splitskom ljetu. I to se ponavlja iz dana u dan. Ako smatraju da je od Lombardijaca, Lado Elektra, Dvije zvijezde na buka, Ramona Vargasa, velikog tenora koji je s našim Los Caballerosima izveo fantastičan koncert ovdje, sa svim ostalim programima, sa dvije već do sad odrađene premijerne predstave, treće se radi, svaki put publika kaže da ide sve bolje i bolje, onda sam ja jako zadovoljan, jer ono što sam i najavio na samom početku, da ćemo možda malo reducirati program od onog najavljenog iz 12. mjeseca, ali da splitsko ljeto kvalitetom neće niti u jednom trenutku biti stavljen upitnik nekakav, da neće to biti dobro i kvalitetno odrađeno. Što se do sada pokazalo kao najbolja predstava? Možete li neke možda izdvojiti? Pa meni je jako teško, to je ono stalno pitanje kad pitaš koje ti dijete draže. Mislim da je svaka naša izvedba za vrijeme ovog splitskog ljeta imala svoje karakteristike. Sve su bile izvanredno, pomno isplanirane i organizirane, tako da kvaliteta je bila stvorena na visokom nivou. A recimo ovako nešto zvučnijih atrakcija, kako mogu sad odvojiti Lombardijice od Nabuka, Lado Elektro od Ramona Vargasa, Black Coffee od Predina i Vlatka Stefanovskog, Pink Floyde sa Francuzicom ili Francuzicu sa Italo Calvinom i još koncerte koje smo imali predivne od Terezi Kusanović i ostalih naših umjetnika. Svaki taj program je pomno promišljen. Mi smo to nekako zamislili u ciklusima. Kompletno splitsko ljeto ima ovaj poznati slogan Osjeti, okusi i ukusi Mediterana. Program je baziran na mediteranski bazen. Dramska produkcija koju smo posvetili i prepustili mladim autorima, sve tri premijere, osim našeg Trpimira i Snježane koji su izveli Francuzicu, ali cijela popratna ekipa je bila mlađa. Od koncerata koji su stvarno svojom energijom podijeljeni u dvije kategorije, to je Split Classic i ovaj drugi je Split Soul sa u zagradama, dakle Splitska duša ili Splitska soul. Tu su nam koncerti Zorana Predina, već spomenutog, Vlatka Stefanovskog,
Black Coffee-a i Pink Floyd-a, a imamo i ovu godinu smo odlučili produžiti i napraviti program koji se zove Splitsko ljeto post festum, gdje očekujemo, ako bude sve u redu sa radnim dozvolama, Mostar Sevdah band, i isto tako, to je 16. i 17. imamo Masima Savića, oba dva koncerta će biti na Sustipanu. Još nas očekuje nastupi naših umjetnika, ali posebno bi još izdvojio koncert Ane Vidović i Viktora Vidovića, brat i sestra, koji sigurno naši virtuozi na gitarama, koji desetljećima nisu nastupali, premda su brat i sestra, jer Ana živi u Americi, Viktor je u Karlovcu. Zatim Ksenija Prohaska, koja pjeva Brela i Edith Piaf. Marijan Džuzel, klavirski recital. Također i jedan izuzetno kvalitetan band Šimuna Matešića, koji će također biti u Kaštilcu pri kraju samog programa. A ono što me posebno raduje, to je naša treća premijera, Greta se vraća kući, koji smo prije zvali Dom za nezabrinutu djecu. I naravno Koreo Fado, premijera baleta, koji je 13. i 14. 14. je zatvaranje službenog dijela festivala, plus ova još dva koncerta. Tako da nas isto ovih nepuna dva tjedna očekuje vrlo dobrih i kvalitetnih programa, i zanimljivih i atraktivnih, i pozivam svu publiku koja je do sad eventualno nije uspjela pogledati neki program Splitskog ljeta da dođe. Jedan dio programa ćemo prebaciti na jesen u kuću. Ako bude epidemiološka situacija, moguće da u kući budemo mogli igrati predstave. Nadajmo se da uistinu tako i bude. Repertoar je uistinu raznovrstan, no kada zapravo kreću pripreme za iduću sezonu, sezonu dakle koja je pred nama? Pa pripreme za iduću sezonu su počeli još početkom prošle sezone, dakle ove tekuće sada. Naravno, planovi su jedno, a život je drugo. Da je sve u redu, mi bi mogli već sada objaviti, tako je bilo i planirano, da odmah nakon 5. mjeseca, kad smo trebali pustiti u prodaju online za programe Splitskog ljeta 66. 15. dana nakon toga objavili bi i preplatu i sezonu kompletnu. A sad što će biti, moramo pričekati da dođe vrijeme, ali sam siguran da ćemo odluku donijeti otprilike u isto vrijeme kada je inače bio običaj u Splitu, Splitskom kazalištu, da se objavi program za sljedeću godinu. U kom obliku i kako, vidjet ćemo još. Sve su opcije otvorene, imamo opciju i A i B i C, ali ponovo ponavljam, bez obzira na koju su opciju odlučili s obzirom na situaciju, sve će to biti dobro i kvalitetno, i pozivam publiku da nas prati i kroz sezonu, kao što nas je izuzetno pratila dok nismo morali napraviti onaj lockdown 11.3. Malo čas kada smo prolazili pored HNK, vidjeli smo zanimljivo oslikano pročelje skladišta same zgrade. Čija je to zapravo ideja? Kako je do toga došlo? Pa o toj ideji će biti više rečeno, više govora 14. Ja bih to držao već kao malu ekskluzivu i kao malu tajnu. Ali što se tiče samog onog pročelja u Plinarskoj ulici, ako ste primijetili, pročelje kazališta glavnog ulaza ima novu dekoraciju. Dakle, podignuta je skela i nakon 40 godina doće do djelomične obnove samoga pročelja kao prve faze obnove cijelog kazališta. Naime, uspjeli smo 28.1. dobiti rješenje nadležnog suda da je naša zgrada uknjižena nakon 40 godina 1/1, što nam sad omogućuje da se kandidiramo i pravimo planove za europske fondove, pa se nadam da bi to kroz 22. 23. mogli početi radovi na tome. A ima još nešto što se i ne vidi trenutno, a to je da je, zahvaljujući gradu Splitu koji je nositelj kompletne investicije, pročelje smo nositelj investicije mi kao kazalište, sa sredstvima ministarstva i grada, ali grad je uspio ishodovati i zatvoriti financijsku konstrukciju za lift za invalide, koji ćemo, nadam se,
isto imati početkom sezone, tamo gdje je prije bila naša blagajna. Lift će ići gore do kavane, kroz foaje će se moći proći i doći do mjesta za invalide i to me jako veseli i raduje. Što je zapravo s produkcijom u sezoni pred nama? Hoće li ona ostati na nivou? Hoće li se štedjeti? Ne da će se štedjeti, nego će se paziti na svaku lipu, jer jedino tako možemo i preživjeti s obzirom na situaciju koja je bila prije mog dolaska. Mi smo te neke stvari uspjeli dovesti takav red da nam ne ometa poslovanje. Nažalost, velikim gubitkom vlastitih prihoda koji smo, po mojoj procjeni, negdje oko 3,5 miliona kuna vlastitih prihoda smo izgubili od 11.3. zaključno sa 15.6. Morat ćemo paziti na produkciju, stvarno raditi kvalitetno i dobro, ali racionalno i jeftino. Nova stara ministrica, Nina Obuljen-Koržinek, očekivanje, nade, želje? Pa Nina je ministrica naša i ja osobno smo surađivali dok sam bio pomoćnik ministra u mandatu, dva mandata Bože Biškupića. Nina je bila u početku, u čak i onom prvom mandatu prije 2000. bila je šefica kabineta ministra Bože Biškupića. Poslije je bila, smo zajedno surađivali, bila je pomoćnik ministra za inozemne međunarodne odnose. Ja sam bio pomoćnik za izvedbene, glazbeno-scensku i filmsku umjetnost. Nakon toga je Nina bila državna tajnica, jako se dobro poznajemo, bili smo dobri suradnici i mislim da zahvaljujući i njenom razumijevanju prvenstveno smo uspjeli održati ove ljetne festivale. Naime, za vrijeme korone imali smo nekoliko Skype konferencija sa ministricom, najprije mi intendanti 5 nacionalnih kazališta, gdje smo razgovarali kako, na koji način napraviti, koje mjere predložiti civilnom stožeru da bi mogli ponovo aktivirati najprije pokuse, a onda izvođenje predstavu u zatvorenom. A nakon toga smo imali 6 nacionalnih festivala, sastanak također preko Skype-a, gdje je ministrica ispitala mogućnost da se ipak ljetni nacionalni festivali održe, znajući da pokretanjem nacionalnih festivala će se i kultura i u drugim mjestima i drugi festivali kao što su Glumci za gozdu, kao što su Dani Ive Marjanovića, da samo kažemo, govorimo o ovom programu u Kaštelima Trogiru, i to tako ide i to je dobro. Ona je sigurno dobar izbor zato što će to biti ministarstvo kontinuiteta. Imamo dosta problema u branši, pogotovo sa samostalnim umjetnicima, sa privatnim kazalištima, ali nismo ni mi institucionalno, koji smo kao institucije u vlasništvu grada ili županije ili države, nije ni nama puno bolje, pa se nadam da ćemo zajedničkim snagama prebroditi i ova teška financijska vremena koja će nas sigurno dočekati na jesen, a pogotovo u 2021. godini. Gospodine Šestan, hvala vam lijepa na razgovor. A sad za kraj, naravno, malo optimizma. Dođite, možda imamo koronu, ali Split ima i sezonu. Evo ga, čuli ste ove zanimljive riječi. Poštovani gledatelji, bio je to prvi čovjek splitskog HNK. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. U Parku prirode, netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora.
U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Otkrijte hotel Vruja Resort. Ekskluzivnost Vruja Resorta zaokružuje jedinstveni i neponovljiv gastronomski i enološki užitak. Ekskluzivni restoran smješten u originalnom rustikalnom mediteranskom ambijentu s laganom notom modernosti i otmjenosti. Uživajte u posebno spravljenim ribljim i mesnim specijalitetima i delikatesama uz vina autohtonih vinskih sorti. Unikatnost ponude, isključivo unaprijed primamo rezervacije za grupe do 24 osobe. Na mjestu gdje slast postaje strast, posjetite naš restoran i hotel Vruja Resort. Veličanstven dragulj na skrovitom rajskom žalu. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Grad Solin uz onu povijesnu prepoznatljivost ističe se i bogatom glazbenom pozadinom. To nam dokazuje i treći susret ženskih dalmatinskih klapa pod naslovom Dobra večer, ružo moja. U organizaciji ženske klape Salona i javne ustanove u kulturi Zvonimir Solin. Bila je ovo večer ispunjena pjesmom, tradicijom i ljubavi prema glazbi. Treća je ovo godina da se ovaj susret održava u Solinu kako bi se promoviralo i odalo priznanje ženama nositeljicama pozitivnih i društveno korisnih procesa. Nakon Udruge žena liječenih na dojci, Udruge roditelja djece s teškoćama u razvoju, ove se godine nastojala istaknuti još jedna solinska udruga, a to je Udruga Duga koja u svom radu povezuje brojne pojedince, stručnjake i institucije kako bi kroz razne programe unaprijedili kvalitetu života djece i mladih. Jedva smo čekali da evo ovaj susret upriličimo, da zajedno s našim kolegicama postignemo zapravo cilj i ideju ovoga susreta, a cilj je da povežemo ženski amaterizam, žene koje pjevaju u klapama i solinske udruge gdje su žene voditeljice, nositeljice nekih pozitivnih promjena, procesa koje su na korist ranjivim skupinama, zapravo čitavom društvu. Na susretu nije nastupila ženska klapa Kuda Salona jer je prvi sopran završio u samoizolaciji zbog kontakta s COVID pozitivnom osobom. Netom prije dolaska ovdje naša prva sopranka je dobila vijest da je osoba s kojom je ona bila u kontaktu COVID pozitivna i naravno da je odmah kontaktirala epidemiologa, na čiju preporuku je poslana u izolaciju, ali manifestacija se dalje održava bez nje. Mi nećemo nastupiti jer ne možemo nastupiti bez nje, sve druge klape će nastupiti naravno uz pridržavanje svih preporučenih epidemioloških mjera. Publici su se predstavile dvije domaće klape, ženski vokalni ansambl Oštrokonđe i klapa Tamarin, koja djeluje od 1991. godine. A u Solin je s melodija Hrvatskog juga donijela još jednu nagradu. Uvijek je poseban gušt doma zapivat pred svojom publikom i ovim putem pozdravljam naše prijatelje iz Kuda Salone što su nas pozvali i mi smo se sa radošću odazvali. Predivna smotra gdje se slavi klapsko pjevanje, a posebno žensko klapsko pjevanje i naše oštrokonđe koje pjevaju narodne napjeve koje isto tako ovim putem puno pozdravljam. Tamarinke imaju brojne planove, puno rade, pa evo što nas od vas očekuje na jesen? COVID je. 2020. nekako je godina nesretna, imamo nekakvih planova, ne bi još htjeli pričati o njima dok se neke stvari ono baš ne dogovore. Ali evo, mi smo se jučer vratili sa festivala Melodije Hrvatskog juga u Opuzenu i osvojili smo posebnu nagradu direktora festivala, predstavljali smo svoju autorsku novu skladbu, Pogledaj me, a nju je napisala stihove i glazbu isto naša Solinjanka, Žana Sunara, a aranžman je napisao Vicko Dragojević, poznati klapaš, iz klape Kaša iz Dubrovnika. I ženska klapa Ventula iza sebe ima brojne nastupe i nagrade.
Članice klape Ventula vjerne su čuvarice glasnice izvorne klapske pisme, a Ventula simbolizira povezanost članica u lepezu prekrasnih glasova, dajući uvijek iznova svježi doživljaj one davne i drevne nam klapske pisme. Najviše volimo pjevati izvorne klapske pjesme, to nam je ono nekako na repertoaru najzastupljenije jer smo glasnice ponosne izvorne baštine, tako i nastojimo se i pridržavati tih nekih užanci da poštujemo našu tradiciju, pa evo nekako bi rekla da nam je najdraže. Iako pjevamo, imamo u repertoaru dosta toga i novi skladbi i obrada i popularnih i tako dalje. Sve ovisno o nekakvoj publici. Izvodeći pjesmu Reci mi tiho, tiho, članice klape Orca odale su počast nedavno preminulom Rajku Dujmiću. Ugodno se osjećamo, večeras ćemo izvesti dva bloka, znači dva puta po dvije pjesme. Pred oltarom kleči diva obrada našeg voditelja Srećka Damjanovića. Druga pjesma posvećena Rajku Dujmiću, Reci mi tiho, tiho. I u drugom bloku isto skladba na stihove Tina Ujevića, Oliver je otpjevao Zelenu granu. I zadnje jedno onako malo ljetna od Jakše Navigatora, ajde mala lovi rakove. Koliko je teško, odnosno jednostavno pjevati takve stihove, takve skladbe koje su zapravo nadaleko poznate, evo u nekoj verziji klapskoj? Pa šta znam, ovisno o skladbi, ne znam, ako su neki malo teži, zahtjevniji stihovi, onda ono treba se malo uživiti u njet sebe. Ako ono nešto ležerno, onda je to onako puno lakše, puno slobodnije pjevati. Na samom kraju susreta izvođačima su podijeljene zahvalnice i prigodni darovi turističke zajednice, a prigodnim darovima sponzora nagrađeni su i gledatelji. Gospođo Dunja, za današnju rubriku Lipa Rić, koje ste nam to Lipe Rići pripremili? Evo, pokušat ću malo raspriškat nas i sa spizom i sa ričima koje eto, znači neke pojmove u spizi. Tako recimo, liti možda češće jedemo salate od povrća da se malo raspriškamo. I u ovo vrijeme kad dozrijevaju baš te vrste povrća, najčešće su nam to salate od pomidora, kukumari. Pomidor ili poma. U prijevodu znači zlatna jabuka. E sad, zašto je pomidor dobio taj naziv? Malo se prisjetimo, u dozrijevanju, dok sad dozrijeva pomidor, on u prijelazu od te zelene do crvene ima jednu zlatnu žutu boju. I radi toga vjerojatno je došao i taj naziv. Znači, jabuka od zlata. A kukumar je krastavac. Kukumar, to je ono, kukumero iz romanskih jezika svugdje slično. I mi tu salat onda začinimo normalno sol, papar i tako dalje, maslinovo ulje i kvasinu. Kvasina je vinski ocat. I to je ocat u pravilu od crvenog vina, dakle crnog grožđa. I sad, taj izraz je vjerojatno nastao od toga, a usklasalo kad se vino, a kao usklasalo, ukiselilo ili ciknulo. Dakle, u nekom slučaju kao pokvarilo se, međutim nije, to je kvasina koja se onda procijedi i to je najbolja kvasina. Međutim, kako naši ljudi vole stvarati ovako neke riječi, ne samo duhovite, nego malo ovako i porugljive za narugace, onda se za nekoga može reći da je išao na kvasinu ili da je ciknija, ali išao na kvasinu. To je ono malo kad neko se ponaša malo drugčije, nećemo sad reći baš sve te nazive, ali eto tako je smišno. Ta salata se stavlja uz dijelu, u terinu. Terina je zdjela, malo dublja zdjela, od porculana, keramike, može i stakla, i za razliku od teče, u njoj se ne kuha, nego servira. A teča, kao metalna, može biti vatrostalna, bilo koji, to je zdjela u kojoj se kuha, to je teča. A terina, eto, to je razlika.
E sad mi ove salate možemo imati voćne. Baš za voće nemamo neko specifične neke nazive. Recimo, brestku ćemo u čakavici reći praska. Marelicu ili kaj siju ćemo reći barakokula. To je jedan dosta stariji čisto talijanski izraz koji se manje se sačuje. Ovo voće, od ovoga voća ja bih izdvojila dinju i catu, jer to su problematični nazivi koji se cijelo vrijeme se miješaju na ovom području i općenito na području cijele Dalmacije, a i cijele Hrvatske. Za nas ovdje dinja je crvena unutra, zelena kora. To je lubenica. A cata, isto je vrsta lubenice, je žuta kora i žuta unutra. Može ići malo prema svjetlijoj boji, žutkastoj, ali i drugčija je aroma i eto, one se razlikuju po tome. Dakle, dinja crvena, cata je žuta, bez obzira što negdje reću pipun, melun i tako, otoci prema Dubrovniku. Mi ćemo tako zapamtiti. Uz ove osvježavajuće salate, voćne, posebno za završetak, za kraj, bilo bi lijepo i sladoled. Neki misle da mogu reći gelato, da je to čak. To nije čakavica. Gelato je čista talijanska riječ i ona znači ono nešto smrznuto. A naša riječ, sladoled, je najoriginalniji naziv za sladoled. I najbliže onome što sladoled jest i kako je sladoled započeo u Rimskom carstvu. Rimski car Neron, kako je bio malo čudan, ali volio je sladoled i njemu su robovi, naravno, jeli, sa Alpa i visokih planina morali dovoziti snijeg i led i onda su miješali taj led, komade leda, usitnili s medom i sa voćem, svježim voćem. I to su prvi sladoledi. I to je ono što sladoled zapravo jest, značenje to. A ovo što su većina jezika uzeli, ice cream, engleskom ice cream, pa onda na svim jezicima je to slično, ice cream i tako, te sve varijacije, to je ledena krema. Ali ovo, baš sladoled, meni se čini je najbliže. I za kraj, kao dezert, sladoled od čokolade i to one škure tamo, eto, meni najdraži. Mislim da je pravo vrijeme da se idemo i mi osladiti jednim sladoledom, tako da gospođo Dunja, hvala i za ovaj niz lijepih riječi. Hvala vama. Poštovani gledatelji, polako smo došli do kraja još jednog izdanja emisije Dalmacija moga oka. Uživajte u ljetu, našem moru i suncu. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!